svečano obilježen Dan grada Velike Gorice. Centar za posjetitelje otvorio vrata turistima. Ukrasi i razni pokloni, ponuda božićnog kreativnog sajma u Bukovini. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U predblagdanskom raspoloženju čekamo kraj još jedne godine, no prije samog završetka važno je donijeti neke odluke, pa su se tako i naši gorički vijećnici sastali na posljednjoj sjednici gradskog vijeća i izglasali proračun. Ali prije svega, evo kako je prošao aktualni sat. Posljednji put u ovoj godini gradski vijećnici zasjeli su u svoje klupe. Na dnevnom redu našlo se čak 17 točaka, među kojima je najznačajnija prijedlog proračuna grada Velike Gorice za 2018. godinu s projekcijom za 2019. i 2020. godinu. Peta sjednica gradskog vijeća počela je pitanjima vijećnika na aktualnom satu. Situacija u goričkim osnovnim školama bila je interesantna i opoziciji i poziciji. Mostovu Karmen Rak zanimali su proceduralni detalji o izboru ravnatelja osnovne škole Eugena Kumičića. Svakako smo zainteresirani da najkvalitetnija osoba bude ravnatelj, ukoliko mi i na koji način možemo utjecati na to. Znate kako školski odbori donose odluke i da u tim odlukama, dakle, grad nema većinu preko svoja tri člana školskog odbora, nego preostala četiri člana školskog odbora su izvan dosega grada, tako da mi nikako ne možemo biti ti koji ćemo nadglasati sve članove školskog odbora. HDZ-ovca Mladena Arapovića zanimalo je kada će biti gotova kuhinja osnovne škole Jurija Havdelića. Kuhinja bi trebala biti završena prema ugovoru o radu do kraja ove godine. Ono što je valja napomenuti da smo 600.000 kuna povukli iz ministarstva nepovratnih sredstava za tu kuhinju, a da će samo profesionalna oprema biti nabavljena, znači, od već postojeće opreme iz dječjeg vrtića Lujtrca, tako da su troškovi znatno manji nego što bi to oni inače bili. Alan Milan Šembera iz Mosta osvrnuo se na pisanje časopisa Gorica.hr koji izdaje Pučko otvoreno učilište. To su tiskovine koje se financiraju iz gradskog proračuna, znači koje financiramo svi mi građani, plaćamo te novine, one nisu na tržištu. Kako je moguće da urednik ne želi prenijeti stav, mišljenje, komentar druge opcije? To mi je, evo, ako možemo to saznati. Ako taj neki drugi medij, govorimo o javnom mediju, financiranom iz gradskog proračuna, to radi, ni to nije dobro. Ne smije to raditi i ne bi to smio raditi. Dakle, on mora biti nekako zrcalo, ogledalo ovoga našega mikrodruštva koje se zove Velikogoričko turopoljsko društvo. Tako da u tom smislu malo ćemo ispitati pa ćemo vidjeti, pa dozvolite da na jednoj kavi to pokušamo raščistiti pa da vidimo da li je tu doista bilo političke obojenosti ili nije. Rad komunalnih poduzeća jako je interesantan Per Josipoviću iz Glasa, pa je upitao gradonačelnika namjeravali i kada omogućiti predstavničkom tijelu da se upozna s izvješćima o njihovom radu. Možemo biti benevolentni i biti dobre volje i dogovoriti se da na gradskom vijeću imamo ili tematsku sjednicu ili neku točku gdje bi bila u neko vrijeme, dakle, bar jednom godišnje informacija o poslovanju i stanju u trgovačkim društvima koje su u vlasništvu grada Velike Gorice. S time da, naravno, već odmah na početku moramo i možete znati da neće to moći završiti na taj način da ćete obvezivati onda gradonačelnika da po zakonu onda mora nešto napraviti u trgovačkim društvima, jer taj nekakav dio zakonskih te regulative ćemo morati poštivati. Željka Stanilovića iz Stranke rada i solidarnosti zanimalo je kako će se raspodijeliti iznos koncesijske naknade za Zračnu luku Zagreb. Mi ćemo u tom smislu onda i ponuditi jedno rješenje koje će vas zadovoljiti, da ćemo jedan dio te naknade, a to je pola naknade od sa sljedeću godinu, koja iznosi ukupno 2 milijuna kuna, dakle milijun kuna, ćemo onda prema toj karti, odnosno prema tim kriterijima koje ćemo napraviti, vratiti vama u mjesnu samoupravu, vama na raspolaganje, ali ćemo staviti neke okvire da to ne bi otišlo na nekakve neprimjerene donacije ili nešto drugo, nego da to bude pravično raspodijeljeno, ali naravno dogovor sa vama. Za razliku od dosadašnjih aktualaca, ovaj je prošao bez većih tenzija. Svi prijavljeni vijećnici dobili su priliku postaviti svoje pitanje, ali i dobiti odgovor na njega.
Proračun grada Velike Gorice za 2018. godinu je 355.899.800 kuna. Izglasalo je tako s 20 glasova za, 10 glasova protiv i jednim suzdržanim gradsko vijeće na svojoj 5. sjednici. Prijedlog proračuna za 2018. godinu sa projekcijama za 2019. i 2020. ima za cilj poboljšanje standarda kvalitete života svih stanovnika grada koji se planira postići kroz nastavak značajnih ulaganja grada u kapitalne investicije, kontinuirano financiranje programa javnih potreba u području predškolskog odgoja, školstva, kulture, sporta, zaštite od požara, provedbi programa i projekata iz područja zaštite okoliša, financiranja programa u socijalnoj skrbi i zdravstvu i kroz pružanje kvalitetne javne usluge građanima. Gradonačelnik Dražen Barišić istaknuo je u predstavljanju kako će se njime realizirati brojni važni projekti, kao što su izgradnja mosta preko kanala Sava-Odra, postavljanje reflektora na gradskom stadionu, izgradnja spomen doma 153. brigade u Velikoj Buni i izgradnja objekta Stara općina. Također planira se izgradnja kružnog toka na raskrižju Ljudevita Posavskog i Kolodvorske ulice, izgradnja odlagališta Mračlinska Dubrava, ali i uređenje nastavka Porinove ulice. Obzirom da grad ne može biti osnivač, partner možda da, ali osnivač ne, doma za starije i nemoćne, a imamo potrebu u našem gradu, dakle, pobrinuti se o toj populaciji koja nam je izuzetno bitna. Evo, sljedeće godine krećemo sa subvencijom troška smještaja korisnika u domovima, ali na području našega grada i naravno za sugrađane koji su po kriterijima iz našega grada, koji će imati te potrebe, a onda i mogućnosti da im se sufinancira boravak u domovima. Povećanje naknade za treće novorođeno dijete u obitelji, naknada iznosi 5.000 kuna. U raspravi o primjedbama na proračun revitalizacije turopoljske svinje, nedovoljno povlačenje sredstava iz EU fondova i izostanak božićnica za umirovljenike, posvađali su vijećnike. Među nezadovoljnima bilo je i članova vladajuće koalicije, koji su ipak odlučili podržati proračun, jer su u njega uključeni i projekti koje su oni predlagali. Bilo je tu još govora o preskupom grijanju, turističkim potencijalima, ZET-u, novoj gradskoj tržnici i rebalansu proračuna, no svi su vijećnici pohvalili veća izdvajanja za mjesnu samoupravu. Prosinac je svakako, mnogi bi se složili, najveseliji mjesec u godini, Velikogoričanima posebno. Ipak je to mjesec u kojem naš grad slavi svoj rođendan. Bili smo na Svečanoj akademiji gdje su zaslužnim pojedincima dodijeljena javna priznanja. Povodom Dana grada u Pučkom otvorenom učilištu održana je Svečana akademija. Bila je to odlična prigoda da se napravi kratka retrospektiva uređenog u Velikoj Gorici, ali i najave novi projekti. Gradonačelnik Dražen Barišić podsjetio je prisutne kako je u proteklom razdoblju velikim investicijama poput novog putničkog terminala, zgrade Hrvatske pošte, projekta aglomeracija i gradnja mreže autocesta i brzih cesta na goričkom području investirano više od 4 milijarde kuna. U proteklom mandatu s ponosom možemo konstatirati da smo napravili ono što nije uspjelo ni jednom gradu u Hrvatskoj, što mi je iskreno žao, da smo uspjeli izgraditi potpuno dva nova vrtića i proširiti kapacitet još jednoga, a sve to uz smanjenu cijenu roditeljske subvencije za predškolski odgoj i obrazovanje. To je naš gradski doprinos borbi za demografsku obnovu Hrvatske. Dodao je kako sljedeće godine kreće izgradnja mosta preko kanala Sava-Odra, nastavak pune rekonstrukcije Porinove ulice te gradnja još jednog prometnog kružnog toka, onoga na raskrižju Kolodvorske i ulice Ljudevita Posavskog. U prvoj polovici sljedeće godine trebao bi biti izgrađen i gradski bazen. Ispred Zagrebačke županije i župana Velikogoričanima je Dan grada čestitala i Nadica Žužak, zamjenica župana. Čestitka svim građanima grada Velike Gorice na dan njihova grada. Velika Gorica je veliki grad, za razliku od ostalih gradova na području Zagrebačke županije, pa su i nadležnosti nešto drugačije. Dakle, županija kao i u ostalim jedinicama lokalne samouprave ulaže u komunalnu i prometnu infrastrukturu, pomaže turističke manifestacije, pomaže i gospodarstvenike na području Velike Gorice kao i poljoprivredne proizvođače. U ime predsjednika Hrvatskog sabora na Svečanoj akademiji građanima Velike Gorice Dan grada čestitao je i saborski zastupnik Mato Čičak. Velika Gorica nije velika zbog svoje geografske površine, zbog svoje povijesti i svoje kulturne baštine. Ono što čini Veliku Goricu velikom su impresivni rezultati ostvareni proteklih godina. Danas ovaj grad
jedan od najbrže rastućih i najmlađih gradova u Hrvatskoj. Najzaslužnijim pojedincima i udrugama dodijeljena su javna priznanja grada Velike Gorice, a ispred laureata govorio je velečasni Đuro Sabolek, dobitnik povelje grada Velike Gorice za životno djelo. Vjerujem da su to ovi ljudi ovdje zaslužili i da ste ih eto odabrali da budu i pohvaljeni, nagrađeni, ali da budu i poticaj svima nama. Ponosan sam da su ovdje troje iz moje župe. Mi smo nekako predgrađe grada Velike Gorice. Ali jedna prekrasna kultura, gospođa Ružice, kad budete imali vremena, navratite, više najstarije crkveno kulturno zdanje nije u Velikoj Mlaki, povijesno je dokazano, nego je u kućama. Povelju grada za životno djelo uz njega dobio je i Ivan Mišerić. Nagradu grada slikom Franje Lučića dobili su Zdenko Ilečić, Vladimir Cvetnić, Goran Kovačić i DVD Ribnica. Nagradu grada Velike Gorice Krčka vrata dobili su Ružica Rašperić, Stjepan Vrban i Suzana Klapšec-Macenić. Nagradu slikom Nikole Škrlca Lomničkog dobila je Zlatica Krznarić, Zlatnu turopoljsku podgutnicu Maraton klub Velika Gorica, a turopoljsko srce dodijeljeno je Dali Zubek. Na 20. rođendan turističke zajednice grada Velike Gorice otvoren je turistički informativni centar. Dio je to obuhvatnijeg centra za posjetitelje koji će sve planirane sadržaje dobiti tijekom iduće godine. Novo izgrađeni prostor na Trgu kralja Tomislava ujedno će biti i sjedište Goričke turističke zajednice. To je, kako sam rekla, srce i duša turističke zajednice. Prvo s tim krećemo jer s turističkim informativnim centrom se ljudi počinju navikavati gdje treba doći i pitati što se ima za vidjeti u odredištu u koje su došli. Tako će turisti, a koji su u ovoj godini na području našeg grada ostvarili 40.000 noćenja, napokon imati mjesto na kojem će saznati sve informacije i zanimljivosti o Gorici i Turopolju. To će biti jedan multimedijski centar, dakle centar u kojem će se moći i doživjeti razni od gastronomskih, eno ili bilo kojih drugih sadržaja i proizvoda koji se stvaraju ovdje na području našega grada. Moći će se osjetiti turopoljska šuma, dakle osjetiti turopoljske vode, popiti turopoljsko vino, kao što sam rekao, pojesti turopoljski sir ili na neki bilo drugi način uz toplu turopoljsku, kajkavsku ili bilo koju drugu riječ ili pjesmu doživjeti što sve ovaj kraj nudi. Centar za posjetitelje ima tri razine s ukupno 550 četvornih metara, a u njega je do sad uloženo 6,2 milijuna kuna. Kada se sredinom iduće godine postavi i sva multimedija, to će zaokružiti cjelinu i projekt će ukupno biti vrijedan 8,2 milijuna kuna. Očekujem da će i velikogoričko turističko gospodarstvo osjetiti ovo kao priču koju smo izgradili da bi njih potaknuli na daljnju aktivnost i da bi im pomogli da što bolje realiziraju svoj posao. Osim informacija za goste, ali i domaće stanovnike koji žele bolje upoznati ovaj kraj, centar za posjetitelje će imati i multimedijski postav, ugostiteljski objekt i ledanu u kojoj će se moći probati domaći proizvodi. I ovaj turistički informativni centar koji je sagrađen je predivan, prekrasan, a kad bude gotov do kraja mislim da će biti ogledni primjerak županijskog, takvog u cijeloj županiji nemamo. A sama destinacija je razvijena, ima sada najveći broj smještenih kapaciteta u županiji, najveći broj dolazaka i noćenja. Mislim da još malo treba poraditi na ugostiteljskoj ponudi, to svakako, i na ponudi okolnih općina koje su ruralni prostor i izvrsne su za rekreacijsku i odmorišnu zonu Zagrepčana. Mi ćemo sad sigurno raditi na jednom novom konceptu manifestacija, da ćemo imati, naravno zadržat ćemo naše velike manifestacije, one su i imaju tradicijsko obilježje, ali ćemo raditi puno manjih evenata koje će davati živost gradu kroz cijelu godinu. Na svečanom otvorenju centra za posjetitelje, a u povodu svoje 20. obljetnice, turistička zajednica grada Velike Gorice dodijelila je priznanja i zahvalnice za suradnju kulturnim, umjetničkim i sportskim udrugama, vatrogasnoj zajednici, subjektima vezanim uz zrakoplovstvo sa sjedištem na području Velike Gorice, te pojedincima koji su pomogli izgraditi turističku zajednicu grada Velike Gorice.
Ulaganje u mlade, ulaganje je u budućnost, kažu. Tako je grad Velika Gorica i ove godine izdvojio sredstva za stipendije koje su gorički učenici i studenti dobili zahvaljujući svojoj izvrsnosti. Grad Velika Gorica danas je dodijelio 50 stipendija srednjoškolcima i studentima sa svog područja. Stipendisti će ih primati tijekom cijele školske, odnosno akademske godine. Učenici će mjesečno primati 500, a studenti 1000 kuna. Drago mi je jer su prepoznali moja natjecanja i pohađanja još glazbene škole i to će doprinositi mojem budžetu obitelji i pomoći će mi u daljnjem školovanju. Antun je i mladi glazbenik koji svira violinu i klavir. Zajedno sa gimnazijom pohađam i glazbenu školu Franje Lučića u Gorici, znači bio sam na mnogim županijskim natjecanjima što mi je donijelo mnogo bodova za stipendiju. Jedan od najponosnijih Velikogoričana danas je bio Nedžmi Ziju, njegova kćer, studentica druge godine medicine. Našla se među stipendistima. Strašno sam zadovoljan i strašno sam sretan da je ona uspjela to dobiti. I inače je jako dobar đak, sa 5.0 završila gimnaziju i sad završila prvu godinu sestrinstvo, odnosno ona za sestrinstvo ide, završila sa 4.0 i jako sam ponosan na nju. Svoju stipendiju danas je primila i još jedna buduća liječnica, Barbara Goršeta, studentica treće godine medicinskog fakulteta. Stipendija mi zapravo puno znači zato što tijekom svog studiranja nemam baš puno vremena za posao i stipendija će mi uvelike pomoći da svo vrijeme utrošim na to da se posvetim faksu što više. I stipendija zapravo je nama dokaz da ljudi cijene to što mi ulažemo u sebe i trudimo se da bi postigli nešto. Na što ćeš potrošiti stipendiju? Pa stipendiju ću potrošiti, mislim, imamo jako skupe knjige, prvenstveno na to, a onda dalje, ne znam, možda na neko putovanje i već se naći nešto. Zamjenik gradonačelnika Krešimir Ačkar najavio je uvođenje novog fonda iz kojeg će se isplaćivati jednokratne pomoći studentima. Govorimo o jednokratnoj pomoći kojime iznos može biti znači do 2000 kuna. Također povjerenstvo će na temelju kriterija koji su dosta, moramo priznati, strogi i zahtjevni odlučiti i kome će pripasti te pomoći. Mogu se prijavljivati za tu pomoć tijekom cijele godine. I učenici koji se školuju u strukovnim školama za deficitarna zanimanja danas su dobili svoje stipendije. Već je poznata činjenica da smo mi uistinu drugi grad u Republici Hrvatskoj po ulaganju u obrazovanje, tako da ovo je jedna od bitnijih stvari uz besplatne udžbenike i radne bilježnice koje činimo prema našim učenicima. Želimo ulagati u budućnost, a posebice u ovo vrijeme kada nam se javljaju naši velikogorički obrtnici da imaju problem sa kvalitetnom i adekvatnom kompetentnom radnom snagom. Ove godine povećan je i broj stipendista koji su svoje stipendije dobili zahvaljujući izvrsnosti. Po toj osnovi dodijeljene su 32 stipendije. Iz grada su najavili povećanje broja stipendija u idućoj školskoj, odnosno akademskoj godini. Najstarija škola u Velikoj Gorici proslavila je veliki 400. rođendan. Ujedno osnivanje osnovne škole Eugena Kvaternika smatra se i početkom školstva u Velikoj Gorici. Davne 1617. godine 22. travnja plemenita općina Turopoljska je na Spravišću odlučila da trebaju namjestiti učitelja i da svako domaćinstvo treba davati 1/4 žita da bi se smoglo za plaće učitelja i tada je u pravilu osnovana škola na našim područjima. Djeca, učitelji i profesori osnovne škole Eugena Kvaternika pripremili su u povodu velike obljetnice svečani program, čiji je vrhunac bila priredba učenika. Pjesmom, plesom i glumom pokazali su koliko vole svoju školu, ali i da su svestrani i talentirani u mnogim područjima. Osavršavamo se, napredujemo, djeca nam postižu sjajne rezultate na natjecanjima. Svake godine smo u pravilu na državnom lidranu, naši robotičari koji postižu sjajne rezultate na robotici isto. Školu danas pohađa 700 učenika, a osim matične škole, osnovnu školu Eugena Kvaternika čine i područne škole Lukavec i Dubranec. Sada kada ona, pogledamo tu školu i vidimo kako ona funkcionira u svim infrastrukturalnim, međuljudskim, humanim i bilo kakvim dalje intelektualnim uvjetima, čini nas ponosnima i sretnima. I evo, zbog toga smo vrlo radosni da ćemo danas obilježiti na jedan svečani način taj dan. Osim priredbe, škola je rođendan obilježila i izložbom na kojoj su prikazane stare fotografije, radovi učenika te ispričane neke povijesne crtice. A 400 godina stara povijest škole i školstva u našem gradu ukoričena je i u malu monografiju osnovne škole Eugena Kvaternika. Odlučili ste volontirati, ali ne znate gdje i kako.
Za pomoć i sve ostale informacije možete se obratiti u novoosnovanom volonterskom centru Velika Gorica. Najmlađa gorička volonterka Anteja Duvnjak ima samo 12 godina. Za nesebično pomaganje drugima dobila je i priznanje koje joj je na Međunarodni dan volontera 5. prosinca uručio gradonačelnik Dražen Barišić. To je predivan osjećaj. Volontirala sam u pučkoj kuhinji i pomagala sam sportašima sa invaliditetom. Osim nje, priznanje je dobilo još 22 goričkih volontera. I sve to ne bi bilo čudno da ne znamo kako u Velikoj Gorici ne postoji volonterski centar. Točnije, donedavno nije postojao, a inicijativu za njegovo pokretanje prije nekoliko mjeseci pokrenula udruga Zamisli u suradnji s gradom Velikom Goricom i kulturno-umjetničkim društvom Čiče. Trendovi su u svijetu da volontera treba sve više. Nažalost, u tom svijetu otuđenja u kojem svi živimo, sve manje i manje ima humanosti i ljudskosti koje se pokazuje prema drugima. Ima jako puno ljudi kojima je potrebita pomoć na sve načine, dakle koji možda nisu lako dostupni ili ih mi ne vidimo u svom užurbanom životu kuda se krećemo, i do tih ljudi treba prići, odnosno treba doći, treba ih upitati što im se može napraviti i onda na taj način omogućiti, dakle, da im život bude što sigurniji, odnosno bezbrižniji, a možda čak i duži. Ja mislim da između nekakvog osjećaja da pomažete nekom drugom možete steći jako dobro iskustvo, pogotovo zato što danas kada je teško naći posao, a volontirati možete stvarno na svakakvim mjestima, tako da mislim da je to jedno dobro iskustvo za napisati u životopis i na kraju krajeva imati nešto i nadograditi sebe i raditi na sebi. Kakav je osjećaj vratiti nekome osmijeh na lice, već 3 godine znaju i učenici ekonomske škole Velika Gorica. Njihov volonterski klub ima 50 članova, a osim projekata i akcija kojima su usrećili druge, učenici su pohađali i različite radionice na kojima su saznali kako sve mogu pomagati. Uključila sam se prvo zbog toga što su moji prijatelji isto počeli volontirati, a kasnije sam odlučila nastaviti jer to me počelo me zanimati. Volontiranje, bilo mi je to lijepo raditi i tako sam nastavila s tim. Volontere treba, iako to na prvu možda ne biste pomislili, i gradska knjižnica Velika Gorica. Pa tako za projekt Knjižničar na kotačima traže osobu koja bi dostavljala knjige nemoćnima i onima koji zbog bilo kojeg razloga ne mogu sami doći u knjižnicu. A osmislili su još jedan program pomoći. Super Slovko je program koji se inače, koji bismo voljeli realizirati u okviru nacionalne akcije za osobe sa disleksijom, Ja želim čitati. Dakle, tražimo osobu koja bi bila, recimo, pedagoškog profila, koja bi mogla raditi sa djecom s disleksijom, odnosno jednu logoterapiju, jedan vid logoterapije koji bi se odvijao u dječjem odjelu gradske knjižnice Velika Gorica. Sada bi pronalazak volontera te volonterskih projekata trebao biti znatno jednostavniji, jer kako su istaknuli iz novo osnovanog volonterskog centra Velika Gorica, upravo će to biti njihova zadaća. Volonteri nam se mogu obratiti preko web stranice koja će biti i baza organizatora volontiranja i baza volontera, s tim da utorkom od 9 do 17 sati mogu doći direktno u prostor koji se nalazi na drugom katu u Domu kulture Galženica, gdje je i infocentar za mlade i gorički klub za mlade, i tamo ako neko želi baš može doći i direktno se obratiti volonterskom centru. A sada idemo do Vukovine gdje je održan drugi božićni sajam. Mali obrtnici nudili su široku paletu svojih proizvoda, a mnogi posjetitelji iskoristili su priliku i riješili se muke po kupnji božićnih poklona. Od igračaka i prirodne kozmetike, do kolača i prigodnih ukrasa, nešto za nabor, nešto za podbor. Svega je toga bilo na drugom božićnom sajmu kreativaca u Vukovini. Prošle godine smo započeli nakon što smo vidjeli da u selu nas ima dosta sa raznim ovako idejama što bi i kako bi uredili svoje domove za Božić, kako bi neko ko si sam ne može ili otići u nabavu ili napraviti svu tu pripremu za Božić, kako da im pomognemo, pa smo odlučili onda da taj sajam bude u Vukovini. Sajam je i humanitarnog karaktera. Osim što članice udruge besplatno prodaju proizvode OPG-a kojima na taj način pomažu, tu je i Zmaj Anđelko koji pomaže da bolesnoj te djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi i slabijeg imovinskog stanja djetinjstvo bude što ljepše. Pa zapravo je sve prekrasno. Oduševljena sam koliko ljudi imaju smisla umjetničkoga,
Počem tu od štanda sa nakitom i to, pa u drvetu, pa recimo, to su moje učenice isto, sa kremama što rade i sa punima. Ideja nam je bila da iz okolice, iz svih sela, ili udruge ili nekakvi kreativci nam dođu na sajam i ponude ono što rade i zadovoljstva najčešće. Većina ljudi ne živi od ovog posla, pa nam je zato još draže da ta umjetnost, ta kreativnost, eto, da se vidi. Osim božićnog sajma, u Vukovini su napravili i jaslice, te tako pozvali svoje goste da upoznaju Vukovinu i uživaju u božićnom duhu blagdanskog razdoblja. I za kraj slijedi novo izdanje Petek na Gorice. Ružno vrijeme i kiša nije spriječila našu ekipu da provjeri što ima novoga na Goričkom sajmištu. Kiša je upropastila starog kremenara. Više je vode na sajmištu danas gotovo nego ljudi, a probiti se s jednog kraja na drugi gotovo je nemoguća misija. Pa mogu, evo imam čižme. Čekamo sunce, lepši dan. Ako bude sreće. Ako ne, nikome ništa. A do sunca i ljepših dana u pripravnosti će biti gležnjače i čizme. Njihova se prodaja utrostručila, a evo i po kojoj su cijeni. Obična gumena čizma 50 kuna, zelena postavljena futrovana 100 kuna, buce 120 kuna, koje su evo ovako isto kombinacija guma, isto postavljena 150 kuna, znači ima za svakog po nešto. Ako vam je slučajno hladno u čizvama, evo rješenje. Očekivano je porasla i prodaja kišobrana, ali i metli od brezini i grančica. Puno vode na sajmištu i hoćemo malo očistiti, evo. Sa metlom? Sa metlom, da. Koliko vam je trebalo da napravite ovu metlu? Pa, 2 sata. I koliko tražite za nju? 40 kuna. Kako im zbog vode i blata ne bi palo raspoloženje, svoje mušterije je zabavljao ovaj majstor drvenih rukotvorina. Ljubo hranje! Vidi ništa se ne vidi. Ljubo hranje! Evo, drugu! Dragec je nakon leto dan srela svog prijatelja. Tu se najdemo svake godine. A ne kako? Jednom godišnje? Da, mi smo godišnjaki. Čekajte malo, Aki, je li to dobro mjesto za susret? Je, najbolje. Iza crkve, najbolje tu. U crkvi se još ljudi najdeju. Berti je malo teže, ali crkve još da. Ja sam Josip, gledam Petek na Gorice i želim vam srećan Božić i Novu godinu. Hvala lijepa. Došli smo do kraja današnje emisije. Želimo vam da nadolazeće blagdane provedete u miru i okruženju svojih obitelji, te cijela ekipa želi vam sretan i blagoslovljen Božić. Do idućeg puta, srdačan pozdrav!